Ovdje je dosadno. Ovo nije ni selo, ni grad. Ispustilo je geografsku širinu i dužinu koje sada lutaju po svemiru. Kao violinske žice i tule. Život u ovom gradu mučne umiranje. Kao u zemlji učenju. Strašivanje s gradovima. Vječita je borba. Ko će koga usisati, ko će koga opužiti, usmrtiti, vječiti duel. U kojem služeći se niskim udarcima, grad najčešće pobjeđuje. Mali gradovi pobjeđuju. Jači su od ljudi. Proteklih 10 godina broj stanovnika ovoga grada smanjio se. 40.000 ljudi iz njega je isurilo zauvijek. 40.000 ljudi. Nek svaki čovjek spakirao je zavež dečić grada, a jest, jasno je zbog čega grad ostaje okljaštren izrašitom prazninom. A ožinci sve više mu se stežu. Cyberspace-om proljeću milijune meteora u sekundu. To su meteori sjećanja, to su priče teže od svakog mjerljivog tereta. Čitav naš izmješten, rasut zemaljski svijet. Lebdi, doziva i moli. Recite nam tko su naši preci, tko smo mi.